Od heroja do čina izdajnika, tako bi se u kratkim crtama mogao opisati politički put sada već bivšeg ministra Vilija Beroša. Tko je 59-godišnji neurokirurg kojem su se nekad pisale pjesme, a danas optužnice? Uspon i pad ministra zdravstva i Ružica Đukić. Odmjeren, obrazovan, pristojan, stručan. Čovjek kojem se može vjerovati. Sve to bio je Vili Beroš te 2020. kad se Hrvatska, kao i ostatak svijeta, suočila s do sada neviđenim strahom. Narod traži nekog gdje će projicirati neke svoje nade. To sam u ovom slučaju ja. Djeca su crtala njegov lik ogrnut plaštem poput superjunaka. Bio je narodni heroj u ratu protiv koronavirusa. Ne volim da me proglašavaju junakom, ja samo radim svoj posao maksimalno odgovorno. Vilija Beroša poštovali su čak i oni koji ne vole HDZ. Popularnost mu je rasla kako je rastao broj zaraženih. 25, 53, 71, 98. U dane neizvjesnosti unosio je smirenost, poštovao kolege. Bravo! I sugovornike. Hvala vam na tome pitanju. Hvala vam na pitanju. A onda je u kratkom vremenu od obožavanog postao omražen, a danas i osumnjičen, i to za teška kaznena djela. Kad je krajem siječnja 2020. prisegnuo na ministarsko mjesto, s mjesta pomoćnika tadašnjeg ministra Kujundžića, iza sebe je imao uglednu znanstvenu karijeru i više od 8000 neuroloških operacija u bolnici Sestara Milosrdnica. Spoznao sam što su osnovni izazovi u hrvatskom zdravstvenom sustavu. Imam određenu viziju, imam volju, snagu i energiju za to napraviti. Mislim da hrvatski narod to zaslužuje. Tada je za njega njegov kolega i šef, koji je također danas uhićen, govorio ovo. Ja mu želim da to sve vještine koje je stekao kao kirurg, znači donošenje brzih odluka, donošenje pravilnih odluka, ali i zapravo nošenje sa ponekim krivim odlukama, da će raditi jednako uspješno kao što je radio kao kirurg. A krivih je odluka i tekako bilo. Kad su bila zabranjena događanja, stožer je dozvolio procesiju u njegovom rodnom Hvaru. Pozivam još jednom sve organizatore ovakvih zbivanja, a ona su moguća jer smo se otvorili životnim aktivnostima, da se striktno pridržavaju mjera koje su preporučene. To čini se nije vrijedilo kad je bilo u pitanju HDZ-ovo slavlje pobjede na izborima. A onda su krenule i prave afere, poput cijepljenja preko reda. I samu sumnju na prekoredno cijepljenje osuđujem kao tako. U travnju 2021. osumnjičen je da je pogodovao prijateljima vezano za platformu Cijepise, kao i za unosne PR poslove. Nevjerovatno koliko prijatelja imam u zadnjim danima. Ispada da je pola Hrvatske, da su moji prijatelji, da sam dijelio poslove. Apsolutno ne. U zdravstvu se trošilo više nego ikad. Da sve izmiče kontroli bilo je jasno nakon što je tadašnji ministar financija, misleći da su mikrofoni isključeni, ljutito vikao. Sigurno nisam toliko pametan da objasni kako u godini COVID-a toliko recimo lijekovi rastu. Pa i posebno skupi i ovi receptni bezreps, svi živi rastu, pa kako? Sve ove afere Beroš je preživio, kao i brojne štrajkove zdravstvenih djelatnika, djelatnika saniteta, padove CEZIK sustava i hakerske napade na sustave bolnica, te brojne druge. Sve do danas. Od danas Beroš živi novo normalno. Oprostite, hvala. Hvala. Pitali smo i što građani misle o uhićenju. Jedni iznenađeni, drugima više, ništa nije čudno. Nađen sam. Iznenađen sam, nisam to očekivao od njega, djeluje mi jako pošteno. Da ne mogu vjerovati da ljudi mogu tako nešto napraviti. Da ovaj, kada nemaju dobre plaće i sve živo, još moraju, još im nije dosta. Svaki dan se dešavaju potpuno jednake stvari u ovoj vladi, u ovom ministarstvu, da skoro sam se nasmijala jutros kad sam to čula. Čini mi se da svi koji se vataju takvog posla već pretpostavljaju takve zahvate kao što se događaju i sada. Nadam se da će onda ljudi to shvatiti ku poruku da možda promijene glasačke izbore.